Uvijek sam se ja dobro osjećao kada sam dolazio u Zenicu. Dobro sam se osjećao i kada sam čitao što se u Zenici radi. Pa sam tako pratio i sport u Zenici. Pratio sam ne sasvim, ali dovoljno čelik Zenica. Nažalost, nije im uvijek išlo najbolje, ali koliko sada imamo Duvnjaka informaciju da su se oporavili i da idu užurbano među prve timove u Bosni i Hercegovini. To me oduševljava i nadam se da će uspjeti u svojim namjerama. Za utakmicu u nedjelju, za koju bi jako želio da budem prisutan, probat ću i to ostvariti, ali ako ne budem mogao biti prisutan, ja ću duhom navijati za njih i očekujem pobjedu. A što se tiče Zenice, koliko god ovaj rat donio uništenja u cijelu Bosnu i Hercegovinu, Zenica se oporavlja, mogu reći, njeno gospodarstvo se dobrim dijelom oporavilo, jer to je upornost Bosanaca. Pokazali su da i ne može zaustaviti nikakva nedača, da su spremni uvijek prevladati sve poteškoće i na kraju dovesti Zenicu u njen pravi sjaj. I ja im čestitam.